Evo, hvala vam što ste se okupili na naš poziv Kluba Hrvatskih suverenista da bi vam pojasnili stanje i stajališta naša u vezi ove neočekivane ultra mega koruptivno medijske afere u koju nas je opet uvalila vlada Andreja Plenkovića, njegovi ministri, njegovi specijalni savjetnici. Hrvatska javnost je, kao što i sami znadete, zgrožena. Hrvatska javnost više nema strpljenja niti razumijevanja da trpi ovaj jedan vid nezabilježene, bar u evropskoj političkoj praksi, neodgovornosti vlade Republike Hrvatske. Pa u ovom kratkom periodu od nekoliko godina premijer Plenković je smijenio i razriješio dužnosti više od 30 ministrica i ministara, što samo po sebi govori dovoljno, ali kad tome pridodamo da nisu oni smijenjeni njegovom autentičnom odlukom i željom da vlada učinkovito nekorumpirano funkcionira, nego pod pritiskom. Pod pritiskom hrvatske javnosti, pod pritiskom hrvatskih novinara i pod pritiskom USKOK-a, DORH-a i policije. To je najveća tragedija. Znači, da ipak te državne represivne institucije ili pritisak javnosti vas novinara nije bio tada na toj razini, oni bi, mnogi od njih bi dan danas bili, eto, odgovorni, marljivi, vrijedni suradnici premijera Plenkovića. Stoga, mi kao Klub Hrvatskih suverenista s ponosom, s radošću i s puno očekivanja i želje odlučni izjavljujemo premijeru Plenkoviću: odlazi, daj ostavku, prestani maltretirati hrvatski narod, prestani neodgovorno obnašati svoju dužnost na koju smo vas kao hrvatski narod izabrali, prestani trošiti na kriminalan način hrvatski novac iz proračuna. Ovo je neshvatljivo, ovo je neoprostivo. Mi imamo problema sa korupcijom hrvatske vlasti zadnjih nekoliko godina. Međutim, u tom podnožju te vlade, u tom podsustavu, podzemlju te vlade, se ništa ne događa. Pazite, oni i dalje kradu, oni i dalje nude novac naš na kriminalnom koruptivan način, i oni su toliko drski, toliko očajno, ono, bahati, osioni, da o tome kako će ukrasti hrvatski novac javno razgovaraju preko SMS-a, preko telefona, sa vama novinarima, sa drugim ljudima. Pa do kojeg stupnja kriminalne bahatosti i osionosti i samopouzdanja moraš biti kad predstavnik vlasti tako osiono govoriš, pola meni, pola tebi, pola nekom trećem? To smo, zauvijek smo mislili da se to sa Sanaderom zaustavilo. Međutim, taj stil vladanja u Hrvatskoj još uvijek živi. To je katastrofalno. Ponavljam, vlada Republike Hrvatske, predsjedniče vlade gospodine Plenkoviću, u interesu duševnog zdravlja nacije Hrvatske, daj ostavku, raspišite nove izbore. Također, još samo vama novinarima dajem do znanja jednu specifičnu okolnost, a to je da je nenormalno da jedan predsjednik vlade komunicira na taj način sa novinarima ili sa bilo kojim građanom, a da to dospije u novine, a da prethodno taj novinar nije bio pouzdanik USKOK-a, PNUSKOK-a ili nekakve organizacije državne. To je nevjerojatna činjenica koja nam govori dvije stvari. Prvo, ta komunikacija je ili nepovlasno snimljena, neovlašteno ili moguće ovlašteno, od domaće tajne službe. Drugo, od neke strane tajne službe. Treće, od nekakvog privatnog, privatne osobe koja je davno otela ili kupila Watson sustav za prisluškivanje koji se inače koristi u SOA-i i sad ga koristi za privatne potrebe, za obračun sa političkim neprijateljima, za novac. Jer nemoguće je takve podatke da neki medij dobi, bilo Nacional, bilo Večernji list, znači komunikaciju između saborskog zastupnika, između predstavnika vlade i novinara nekog, a da on nije prethodno
po legalnim okvirima to radio kao undercover za račun USKOK-a, PNUSKOK-a, neke krim istrage. Znači, mi smo sad svjedoci dvostrukog skandala. S jedne strane kriminalno-medijskog, a s druge zlouporabe privatnih podataka i privatne komunikacije predstavnika vlasti, saborskih zastupnika i medija, odnosno predstavnika novinara. Sve to u kriminalnoj ili crnoj zoni, zbog toga jedini način da se sve to raspetlja jeste da se raspišu novi izbori, da se nova vlada time pozabavi i da sve to raščisti i da zauvijek zaustavi kriminalno trošenje novaca iz proračuna Republike Hrvatske. Hrvatski narod već dobiva PTSP od krađa koje im priličuju i upriličuju ova vlada i ove prethodne vlade. Neshvatljivo je da ništa nismo naučili iz slučajeva Sanader, iz slučajeva prethodnih vlada, a sada bivših ministara, i jednostavno se tome mora stati na kraj. To je naša sveta dužnost svih naših saborskih zastupnika da budemo kao jedan. Tu očekujem potporu i od koalicijskih partnera HDZ-a, ako ima imalo čast i poštenje odgovornost prema hrvatskom narodu, oni to moraju zatražiti od svog starijeg koalicijskog partnera, jačeg partnera HDZ-a. Lijep pozdrav svima. Samo da se nastavim. Znači, mi smo danas u ovoj situaciji u kojoj se nalazimo oko koruptivnih afera koje svakodnevno svjedočimo, čisto iz jednog razloga. A taj razlog je Andrej Plenković, njegovo loše kadroviranje i njegove odluke koje su dovele do toga. Neću duljiti oko same teme, puno informacija izlaze van. Ministar Filipović upravo imao tiskovnu konferenciju, ono što smo mogli čuti je zapravo bilo veliko ništa. Naime, nevjerojatno je da radari Andreja Plenkovića očito ne funkcioniraju, kao što se hvalio prije, jer da funkcioniraju ne bi bili u ovoj situaciji kojoj se nalazimo, ne bi imali 30 ministara koji su smijenjeni. Nevjerojatno je da je savjetnik ministra pušta van informacije za koje je ministar sam tvrdio na odboru ovdje da nije znao za njih. Kako on je znao, a znao je savjetnik, onda tu očito postoje veliki problemi unutar samih struktura državne vlasti, a i lobija, odnosno interesnih skupina koje se igraju u tom sektoru energetskom. Ovo je jedna u nizu afera u energetskom sektoru, što nas treba sasvim sigurno zabrinjavati, jer svi znamo da bez energetskog sektora, zdravog energetskog sektora, Hrvatsku dovodimo, odnosno državu dovodimo u opasnost na gospodarskom pitanju, a ako gospodarstvo ode, otiče i sve ostalo. Tako da ova situacija u kojoj se nalazimo nimalo nije bezazlena, a izokretanje priče koju možemo svjedočiti od strane Andreja Plenkovića i spinove koje on plasira sa svojim tiskovnim konferencijama, u kojima govori da nije problem sama korupcija i kriminal, to je tek sporedna stvar, najveći problem je suradnja s Mostom, odnosno sa Nikolom Grmojom, Zvonimirom Troskotom i mi kao koalicijski partneri koji naravno podržavamo u razotkrivanju svih tih problema koji se nalaze u hrvatskom društvu i u strukturama vlasti, sasvim sigurno nam nije jasno zašto je to glavni problem. Zašto je glavni problem suradnja, odnosno otkrivanje korupcije i kriminala u vlasti. Očito je da HDZ-ova omerta je puno snažnija od interesa hrvatskih građana, jer to možemo svjedočiti ovom odlukom koja je donesena. Sasvim sigurno da odgovornost postoji na ministru Filipoviću, to niko ne osporava i trebalo ga se smijeniti, ali isto tako postoji najveća odgovornost na Andreju Plenkoviću, koji je to trebao detektirati pomoću svojih radara i spriječiti da se uopće to dogodi. Zanimljivo isto tako da imamo trenutno situaciju u kojoj je cijela oporba u Hrvatskom saboru zapravo osuđuje taj kriminal i korupciju, a od HDZ-a i od domoljubnih opcija kao što je Domovinski pokret, čujemo priču gdje je zapravo Most glavni krivac. Znači, je li to zbližavanje te dvije opcije za buduće izbore? Čuli smo ovdje da su pozvali na ostavku Andreja Plenkovića, ali to je bila tek jedna fusnota u cijeloj njihovom izlaganju koje je zapravo bilo usmjereno protiv Mosta. I sasvim sigurno je da ova koalicija Hrvatskih suverenista i Mosta čini poprilične probleme vladajućima, a i potencijalnim njihovim budućim koalicijskim partnerima. Iz toga vidimo glavni razlog zapravo ovog svega i tih spinova koji se događaju.
Naime, očekujemo na sljedećim izborima da će MOST i suverenisti sudjelovati u vlasti i da ćemo biti ti koji će odlučivati, koji će biti u poziciji da maknu ove koruptivne radnje iz sustava vlade. A onako kako Andrej Plenković smjenjuje svoje ministre, tako ćemo mi, hrvatski narod, smijeniti Andreja Plenkovića na sljedećim izborima. Hvala vam. Ako imate pitanja... Da, mi na političkoj razini to podržavamo, nije trebalo nikakve potpise skupiti, oni su to pustili u proceduru, ali još jučer, pa mi smo još jučer na svojim Facebook stranicama stavili zahtjev za raspuštanje parlamenta i ostavku vlade. I još vam samo kratko želim reći da ovo brzinsko smjenjivanje ministra Filipovića morate dovesti u vezu sa nedavnim smjenjivanjem Frane Barbarića koje je trajalo 6 mjeseci. Prema tome, ja ne isključujem da ono što smo primorali Andreja Plenkovića da smijeni svog prijatelja ili ne znam kakvog suradnika Frane Barbarića na jedvite jade, da je ovo sada brzinsko smjenjivanje Filipovića uspostava, uvjetno rečeno, jedne ravnoteže u krugovima Plenkovića i oko Plenkovića. Eto.